Mnogi vjerojatno ne znaju da sam ja alumni Sveučilišta u Ljubljani i uvijek s velikim veseljem pratim sve uspjehe sveučilišta. Tijekom svog rektorskog mandata i ranije kao prorektorica Sveučilišta u Rijeci intenzivno smo surađivali sa Sveučilištem u Ljubljani jer sam uvijek nekako u Ljubljani, odnosno u mom sveučilištu, vidjela primjer dobre prakse. Međutim, uistinu najintenzivnije sam surađivala sa sveučilištem upravo u periodu u kojem je rektor bio rektor Gregor Majdić, i moram reći da je moje iskustvo suradnje bilo ne samo iznimno ugodno i prijateljsko, nego je na neki način sigurno doprinijelo i uspješnosti onoga što sam i sama radila. Mnoge smo teme otvarali, mnogim temama smo razgovarali, od europskih diploma do europskih alijansi, zajedno vrlo intenzivno radili na rektorskom forumu Jugoistočne Europe i Zapadnog Balkana. Međutim, ono što je vjerojatno najvrijednije bile su naše neformalne razmjene iskustava. Međutim, ako nešto trebam izdvojiti, onda bih izdvojila činjenicu da sam članica Advisory Boarda Sveučilišta u Ljubljani, ponosna članica, i moju zapravo spoznaju da kada pogledam iznutra Sveučilišta u Ljubljani, onda se uistinu mogu uvjeriti da nikada forma ne pojede sadržaj, da način na koji uprava Sveučilišta u Ljubljani djeluje je uistinu autentičan i uistinu da je Sveučilište u Ljubljani europsko sveučilište kako bih ja željela da je Sveučilište u Rijeci, a da je Gregor istinski i autentični lider jednog takvog europskog sveučilišta.